Pozdrav svima, moje ime je Marko Janjiš i u ovom videu objasnit ću vam na koji način pomoću robota Edison možemo pratiti liniju. Edison ima samo jedan senzor za prepoznavanje linije. To znači da ćemo prepoznavanje linije morati izraziti pomoću dva stanja. Prvo stanje se odnosi na svijetlu podlogu, a drugo stanje se odnosi na tamnu podlogu. U trenutku kada senzor prepozna liniju, to jest očitava tamnu podlogu, robot se mora zaokretati u desnu stranu. A u trenutku očitavanja svijetle podloge, robot se zaokreće u lijevu stranu. Sve dok se ne vrati na liniju. Ovaj postupak može biti i obrnut, odnosno kada je tamna linija ispod robota, zaokretat ćemo ga u lijevo, a kada je podloga svijetla, zaokretat ćemo ga u desno. Odabir strane ovisi o kompleksnosti zadatka, najčešće o nekakvim križanjima. Sada ćemo kliknuti na robota kako bi nam se otvorio prozor sa naredbama za programiranje. Prvu naredbu koju ćemo iskoristiti i koja nam služi za pokretanje robota zove se kada se robot pokrene. Bez nje ne bi bilo moguće upravljati robotom, sada nam je naravno potrebna naredba koja će služiti za provjeru uvjeta, to jest onih stanja senzora o kojima smo malo prije govorili. Ta dva stanja se odnose na prepoznavanje linije, to jest je li linija prepoznata ili nije. Iz izbornika upravljanje uzet ćemo naredbu ako onda, kako bismo uspjeli provjeriti ta dva stanja. Pa kliknimo sada na izbornik upravljanje i pronađemo naredbu ako onda. U prethodnoj lekciji mogli smo vidjeti da u nju stavljamo uvjet koji je potrebno provjeriti. U našem slučaju to je naredba za prepoznavanje linije koja se nalazi u izborniku Edison. Pa dovucimo tu naredbu iz izbornika Edison na odgovarajuće mjesto. Ako je senzor prepoznao liniju, moramo staviti naredbe na način da se robot blago zaokreće u desnu stranu. Zato ćemo ponovno iz izbornika Edison kliknuti na motore, odnosno lijevi motor i desni motor. Uzmemo naredbu za lijevi motor, stavimo je unutar ako linija prepoznata onda i također ponovimo isti postupak za stavljanje naredbe za desni motor. Kada smo to napravili, potrebno je napraviti da se ti motori zaokreću na način da robot skreće u desno. Zato ćemo brzinu na lijevom motoru postaviti na 50, a brzinu na desnom motoru ćemo postaviti na 0. Na ovaj način smo postigli da se lijevi motor vrti brže od desnog motora i tako ćemo postići da robot blago zaokreće u desnu stranu. Također sada moramo ovakav postupak na sličan način ponoviti za okretanje robota u lijevu stranu, odnosno kada robot nije prepoznao liniju. Otićemo na izbornik upravljanje, dovučemo naredbu ako onda. Međutim, sada moramo odrediti da linija nije prepoznata. Za to moramo koristiti operator koji se nalazi u izborniku. Operator, odnosno zelene boje izbornik, tamo moramo pronaći operator koji se zove nije. Evo ga, kliknuli smo, nakon toga uzimamo operator nije. Stavljamo ga na odgovarajuće mjesto. Možemo uočiti da ovaj operator ima također odgovarajuće mjesto za senzor. Zato ćemo otići u izbornik Edison i također ćemo u njega staviti naredbu za liniju prepoznatu. Na ovaj način smo postigli da robot provjerava da li se ispod njega nalazi svijetla podloga, odnosno linija nije prepoznata. Sada je potrebno ponoviti ovaj isti postupak sa motorima. Stavit ćemo oba motora unutar ovog bloka naredbi ako nije linija prepoznata i na taj način ćemo postići da se robot zaokreće u lijevo. Uzmemo prvu naredbu za lijevi motor, nakon toga uzmemo drugu naredbu za desni motor. Samo u ovom primjeru ćemo staviti da se lijevi motor vrti brzinom 0, a desni motor se vrti brzinom 50. Evo ga, na ovaj način smo postigli da naš robot prati liniju. Međutim, je li ovo gotovo? Sad ćemo pokušati testirati robota, da li ovaj program
ispravno funkcionira. Kliknemo na play. I vidimo da se naš robot vrti u mjestu, odnosno nešto nije u redu. Na koji način ćemo ovo ispraviti? Ove dvije naredbe moraju se nalaziti unutar nekakve petlje, odnosno ponavljajućeg bloka naredbi. Zato ćemo sada ove dvije naredbe izdvojiti sa strane, odnosno pomaknut ćemo ih kako bismo mogli dovući odgovarajući naredbu. Uzmemo prvi blok i drugi blok naredbi, pomaknemo ih sa strane, a nakon toga ćemo kliknuti na izbornik upravljanje i izabrat ćemo naredbu stalno ponavljaj. Znači svaka naredba koja se nalazi unutar ovog bloka će se ponavljati cijelo vrijeme od kada je robot, odnosno simulacija, upaljena. Dovućemo ove dvije naredbe unutar tog bloka, resetirat ćemo robota na početak, stisnut ćemo play i u trenutku kad smo stisnuli play možemo uočiti da robot cijelo vrijeme prati liniju. Svaki put kada uoči crnu podlogu ispod sebe, odnosno liniju, prvi uvjet je istiniti, robot se blago zaokreće u desno, a onaj put kada je drugi uvjet istinit, robot zaokreće svoje kotače u lijevo. Evo ga, vidjeli smo ispravnost ovog programa. Na ovaj način smo provjerili oba stanja koja nam Edison omogućava svojim senzorom, ali pokušajmo sada napraviti da robot prati ovu liniju sa lijeve strane. Kako ćemo to postići? Vrlo jednostavno. Samo je potrebno zamijeniti brzine motora u različitim blokovima naredbi. Ako je linija prepoznata, na lijevi motor ćemo staviti brzinu 0, a na desni 50. U slučaju da linija nije prepoznata, lijevi motor ćemo staviti na brzinu 50, a desni motor ćemo staviti na brzinu 0. Kad smo napravili ovaj postupak, resetirat ćemo robota na početak i ponovno ćemo stisniti play da vidimo što će se dogoditi. Evo ga, sada možemo uočiti da se robot kreće sa lijeve strane crte, zato jer smo samo zamijenili rotaciju motora. Evo ga, robot je uspješno izvršio zadatak. Kad smo ovo postigli, pokušajmo sada ovo riješiti na jednostavniji način, odnosno uporabom manjeg broja naredbi. Da bismo to postigli, potrebno je ove dvije blok naredbe pomaknuti sa strane, jer nećemo koristiti opciju ako onda u oba slučaja, već ćemo iskoristiti jednu naredbu za ta dva bloka naredbi. Otićemo u izbornik upravljanje i uzet ćemo naredbu ako onda inače. Stavit ćemo je ponovno u stalno ponavljaj. Zatim ćemo dovući linija prepoznata na odgovarajuće mjesto u toj naredbi i pomaknuti motore za zaokretanje u lijevo. A u naredbu, u bloku naredbe inače ćemo staviti zaokretanje motora u desno. Ako linija nije prepoznata, onda će se izvršavati blok inače. Kad smo postigli optimalno rješenje, pokušat ćemo testirati, ali ćemo prvo izbrisati naredbu ako nije linija prepoznata. Kada nju uklonimo, možemo testirati program, kliknut ćemo reset, a zatim button za pokretanje i možemo uočiti da je rezultat jednak kao u prošlom slučaju. Onog trenutka kada je prvi uvjet istinit, onda će se robot zaokretati u desno, a onog trenutka kada robot zaključi da je lažan uvjet, zaokretat će se u lijevo. To bi bilo sve u ovom videu, hvala vam na pažnji.